samo vozilo će nam svakako kao zavodu pomoći u radu na terenu kako bismo našim korisnicima pružili najkvalitetniju moguću uslugu. Što se tiče samog vozila, kao što sam rekao, ono je opremljeno, pa možemo reći, sa tehnologijom koja predstavlja posljednji klik tehnologije u ovom području, i na taj način predstavlja i određeni tehnički iskorak.